Mi smo željeli da ovaj okrugli stol uključi sve relevantne aktere. Prvi poziv kojeg smo uputili za sudjelovanje na okruglom stolu bilo je prema Vladi Republike Hrvatske i Ministarstvu vanjskih i europskih poslova da daju sudionika na taj okrugli stol i bili smo radosni kada nam je poslan mail da će doći savjetnik ministra Gorana Grlića Radmana za pitanja Bosne i Hercegovine, gospodin Knežević. Međutim, jutros, znači, stiže mail da gospodin Knežević otkazuje sudjelovanje i da neće sudjelovati na okruglom stolu. Postavljamo pitanje što je to u ovom trenutku važnije kada imamo ovo raspisivanje neustavnih izbora, što je to važnije od sudjelovanja na ovakvom okruglom stolu za savjetnika koji prima plaću, dakle da ministra savjetuje o pitanjima Bosne i Hercegovine. Ili se savjetnik ministra možda prepao argumenata koji će ovdje čuti i činjenice da će ti argumenti pokazati zapravo i da su ministar Goran Grlić Radman i premijer Plenković kroz cijelo ovo vrijeme vukli Hrvate iz Bosne i Hercegovine za nos, obećavajući promjene izbornog zakona. Dakle, evo, jedno skandalozno ponašanje i samog ministra i njegovog savjetnika. I nadovezao bi se na ovo što je rekao predsjednik Hrvatske republikanske stranke Slaven Raguž. Mi želimo stabilnu Bosnu i Hercegovinu, mi želimo cjelovitu Bosnu i Hercegovinu, a to je moguće jedino ako se riješi, dakle, ovo pitanje Hrvata, dakle, koje se iz izbora u izbore preglasava, gdje se krši i Dejtonski mirovni sporazum, gdje se krši Ustav Bosne i Hercegovine, i mi ne želimo da Republika Srpska, onda i Ruska Federacija preko Republike Srpske koristi te nesređene odnose, te nestabilnosti unutar Bosne i Hercegovine da izazove nekakvu krizu. Ono što mi želimo je da sva tri naroda ostvaruju svoja prava, da budu konstitutivni i da biraju svoje legitimne predstavnike. I tome služi ovaj okrugli stol. Evo, za pitanja smo tu.